skupa sa onim tajnim putom u Albaniju, bio nešto što je bio okidač i za ovu situaciju sa Ukrajinom, gdje su i sada sklopili nekakvi ugovori, nekakva partnerstva, gdje su li ti konzultantski poslovi već bili uvod u ovo što vidimo danas, ako su tajni, onda je hrvatska javnost, a i svi mi imamo pravo na taj odgovor, jer je to razlog za ovu kupnju današnju nervozu, a posebno ovo što predsjednik Milanović danas Hrvatsku svađa sa svima, najsvježiji primjer je danas sa britanskim ministrom obrane koji je tu u Hrvatskoj, čuli ste koje su to riječi, da se nema što sastajati, kako je to omalovažavanje britanskog ministra obrane, kao što je i jučer bilo pljucanje i prozivanje za fašizam Austrije, isto tako pljucanje po Mađarskoj, Bosni i Hercegovini od sapuna i dezodoransa, do danas svađanje Hrvatske sa svima. Kako vi onda ste rekli da iščitavate, kako ste rekli, njegovu nervozu, koji je razlog? To bi trebalo pitati njega, kako bi ja, samo ja i svi mi, kao i građani koji me dnevno zovu, traži odgovor na to pitanje. Do afere Jaraf bilo je normalno ponašanje predsjednika, čak je i surađivao i radio je, rekao je da zajedno treba raditi za bolje Hrvatsko sutra. Od tada se sve promijenilo, tada je nastala revolza, omalovažavanje, pisanje po svemu i svakom u Hrvatskoj. Kako domaćih, tako nažalost i na međunarodne zajednici. Pa smo vidjeli situaciju i sa Austrijom, i prozivanje Austrije, za fašizam, i Mađarske, i Bosne i Hercegovine, i sapuni, dezodorans, sve to bilo poslije toga. Posebno ovo, što je nažalost i vi ste bili u kampanji kad sam postavljao ta pitanja, pa ste mi rekli, pa već ste pitao nekoliko puta, ali nikad nismo dobili odgovor. Mislim da bi to bio vrlo interesantan pa odgovor i za vas, i za istraživačko novinarstvo, ali i građane koji mene zovu dnevno i kažu da pa daj postavljaju to pitanje.